ovo je, ovo nema niko na svijetu, gdje je kamera? Gdje je? Ovo je on učinija čovjek, ti imam u kameru. Evo vidiš, ovo ti je za poljoprivredu ili za poljoprivredu? Ovo je novi. Ja znam ko je zašto. Samo vi uživajte, lipo se provedite. Je li bilo što na škuru sad? Dobro je bila, u istinu. A ovdje nema, ovdje kod nas nema ništa. Sve su izlobili. Zajedno ovdje. On je hvalio ovdje da je on neka cikle lovi ovdje. Ovo je bila jelenica, ovo je naša bila otočna zemlja. Sva je uzeta, bez pare i dinara, sve. Nacionalizirana. Ovo je svoj ulaz. Nautička destinacija, kao što vidimo, mi smo javna destinacija i naravno ono gdje još možemo očekivati i nakon evo, i proširenja ove zračne luke i poboljšanje, to je također, vjerujem će i danas će biti riječi o uspostavljanju jedne konstantne cjelogodišnje linije Zadar Italija, konstantna ona Zadar, koje mi također vapimo. Puno važnije su prihodi, jedan veliki doprinos turizma i s njima povezanih djelatnosti, rastu BDP-a, već podaci u prvom kvartalu, u drugom kvartalu, sjajna turistička sezona, siguran sam da će rast BDP-a u trećem kvartalu biti itekako visok, a da ćemo nastaviti, zahvaljujući velikom paketu mjera vlade, i snažan rast i u četvrtom kvartalu.